Imamo još jednu zanimljivost koja se događa, na neki način možda malo i tabu tema u crkvi, ali evo, kad molimo, jako se često susrećemo, ljudi se žale, bludni snovi. Prvi uzrok bludnih snova može biti pornografija. Osoba koja je gledala pornografiju nekoliko godina, ona će jednostavno biti još dugo, dugo, iako je prestala i obraćena i živi posvećeni život, jednostavno će trpiti u svojim snovima od pornografije, od bludnosti, jer se otvorila jednostavno duhu bluda i bit će potrebno oslobođenje od toga. Druga, evo sad smo rekli duh bluda, tamo gdje je duh bluda, tamo su bludni snovi. Treće, isto dosta nepoznato, a često ljudi trpe zbog toga, inkubus i sukuba ili sukubus. Inkubus je muškarac koji dolazi u snu, možda ste neki doživjeli njegove napade, ja često susrećem sa ljudima koji trpe od toga. Dakle, inkubus je muškarac koji dolazi u snu da bi imao odnos sa ženom koja spava. To je san, ali je taj zloduh prisutan i žena može postati svjesna da to nije samo san, može osjetiti dodire po tijelu i slično. Taj duh može mijenjati obličja također. Naprimjer, žena se posvećuje, počne živjeti jednim posvećenim životom. Naravno da ti sada neće dolaziti neki muškarac u snu, taj zloduh, već će se on pokušati prikriti. Pa tako često žena sanja da je to njezin muž. I ona u snu na neki način svjesna da je ovo kao java, jer ona ima utisak da se u snu može oduprijeti tome. To nikako nije ispravno. To je zloduh i to se može otjerati. Treba se otjerati. To se treba vezati i jednostavno izbaciti van. Naročito što to je na neki način i lucidan san, jer ti u tome snu vidiš da možeš reagirati, ali nekad osoba kaže, ma to je samo san, to nije grijeh. A nekada osoba jednostavno kaže, ej, šta je ovo, šta mi se događa? I u snu može reagirati, zaustaviti to i probudi se. Sukuba ili sukubus, žena koja dolazi muškarcima, također ih zavodi i ima s njima odnos i muškarac kad se probudi vidi da to nije samo san. Sanford u onoj svojoj poznatoj knjizi Oslobođenje i unutarnje ozdravljenje kaže da sa nekim žrtvama ovih duhova on se morao žestoko raspravljati da bi ih uopće uvjerio da je ovo zloduh i da ga se treba riješiti. Naprosto neki nisu to vjerovali, oni su mislili, pa ne, ja kad zaspem uvijek mi dolazi taj krasni muškarac ili krasna žena. Nisu se htjeli toga riješiti, tako da bile su potrebne žešće rasprave. Evo, nevjerovatno, ali i to se događa. A lucidni snovi, je li vam to poznato? Lucidni san je san u kojem znate da sanjate. Da li ste imali takve snove? Jeste bili svjesni da sanjate? Znači, sanjam krevet, sanjam sebe, sve vidim onako kako je, kako sam zaspao, tako gledam. O njima se provode razna istraživanja i znanstveno o njima stvarno ne znamo puno, ali još jedno obilježje tih snova. To je san malo drugačiji od drugih snova. Jer ti u tom snu možeš utjecati na radnju. Odlučim nešto napraviti u tome snu i vidim da stvarno mogu. Ovaj običan san, regularan san, je san koji je na neki način zadan. On samo teče. Dok ovaj san, ti možeš utjecati na ono što se događa dok spavaš. Naprimjer, prošle godine sam imala takav san. Sanjala sam sebe kako spavam i vidim onako sve krevet, ja ležim i soba kako je, sve kako je. Kao da sam budna, sanjam, vidim sebe od ozga u krevetu i sve. I odjednom primijetim kako sa moje strane kreveta ulazi neka spodoba, ružna. I onako svega sam svjesna. Šta je sad ovo? Prekupali ću svjetlo. Ja kao za svjetlo u snu. Nema struje. Dobro, što sad? I odjednom u meni se probudi neka ljutnja. To me onako podsjeća na duha straha, to što ulazi unutra. Ja onako ljuta u snu, ustajem se na to i skočim na to i pograbim tu spodobu i probudim se. I sad možeš ovo reći, pa to je noćna mora. Ali ja sam tako bila ohrabrena tim snom. Svaki put kad bi nešto dolazilo mene tlačiti, ja bi se samo branila. Ovo je prvi puta da sam ja skočila na to nešto. Pa Bože, hvala ti, ono, vidim da imam vlast i da tama ne može ništa. Za mene je to bila ohrabrenje jedno, jel, u snu. I kažem Bogu hvala za to.
paraliza sna. Vam ovo poznato. Znanstveno kaže paraliza sna. Ja ju ne bi tako zvala, ali evo, šta ćemo sada, nećete znati o čem se radi, ako kažem drugačije. To je fenomen koji se događa nakon što usneš ili neposredno prije buđenja. Ako ste nekad doživjeli, tijelo se ukoči, nešto legne na vas ili sjedne, možda vas guši, ne možete izgovoriti ništa, jednostavno ostajete nepomični i čekate milost da vam se Bog smiluje. Kažu znanstvenici, paraliza sna, svijet će uvijek evo, pokušati pronaći neki svoj znanstveni način da opravda te nadnaravne stvari. Iako postoji jedna zanimljivost, ovo je stvarno zanimljivo. Jedino ime koje možeš izgovoriti pod paralizom sna. Isus, Isus ime nad svakim imenom. Kaže Pavao tamo u Rimljanima, ko prizove ime Gospodnje, bit će spašen. Istina je, ko je doživio paralizu sna, zna da Isus, jedno Isus i ti si slobodan. Taman i ono Isus jedva, ali ti si sigurno slobodan. Mi nadmoćno pobjeđujemo sa Isusom. Neki su ljudi uspjeli čak otvoriti oči pod paralizom sna. Kažu kako su vidjeli neko tamno obličje da sjedi na njima. Ali evo, mi stvarno nadmoćno pobjeđujemo sa Isusom. Svjesni ste vi koji ste duhovno budni da neprijatelj vreba, ali se ne treba previše uznemiravati oko toga. Činjenica je da iako više puta uzastopno doživiš tu paralizu, ja sam ju doživjela puno puta, da na neki način budeš što dalje ide, ti sve više ohrabren jer vidiš da se stvarno sve mora pokloniti na ime Isus. Kad kažeš jednom Isus, mora ići, ako je Bog za nas, tko će protiv nas. A meni baš sad dođe na pamet, žao mi onih, znate, oni koji imaju strahove ili su se tek obratili i sad taj neko ko sluša neko svjedočanstvo ili sad neki nagovor i bude nešto malo onako škakljivo, strašno, on sad zaboravi cijeli nagovor i sve drugo i sad čuo sam taj dio i dođe kuće i ide spavat i ono njemu se samo vrti ovo, paraliza sna, sve drugo je zaboravio. Ako si ti taj, zaboravi ovo, to ti je nebitna informacija, možeš bez nje živjeti. E sad, znači, čujte uši. Kako prorijediti ili spriječiti napade u snu?